Brojni članovi porodice, prijatelji i kolege iz cijele regije danas su se oprostili od jednog od najvećih glumaca ovih prostora, Ive Gregurevića. Sahranjen je na mjesnom groblju Karaula u rodnoj Donjoj Mahali kod Orašja. Danas je pred oko 5000 ljudi sahranjen na mjesnom groblju Karaula Ivo Gregurević. Iz zavičajne zemlje odakle je došao, u nju je otišao i odnio bol iza sebe, a najviše prema najbližim. Nisam nikog drugog, najviše sam ga volio, ne znam šta bih rekao. Jako nam je ovo teško palo, jako nas je iznenadilo, jako smo svi šokirani, ali evo, šta se može, tu je. I dalje ćemo misliti na njega. Osim kod rodbinske obitelji, najveća bol je ostala i kod njegove iskrene glumačke obitelji. Donio si iz svoga Orašja i Donje Mahale toplinu i dobrotu običnog čovjeka. Od prvog susreta na akademiji prepoznala sam u tebe prije svega bliskog čovjeka. Doviđenja, dragi Ivo, uz rečenicu iz tvog najvećeg filma Čaruge. Zbogom, narode, Čaruga putuje! Važno je reći koliko nam je nepresušne inspiracije ostavio u briljantnim svojim filmskim ulogama. Kada je Ivo koračao filmskim setom, ispred kamere je koračao talent sam. Osim svog jedinog sina, Ivo je za sebe ostavio i svog glumačkog sina. Ivo je otišao, ali je zapravo tu s nama. Danas, uvijek, zauvijek je tu oko nas, u našim srcima, u očima ovih ljudi, u srcima ovih ljudi, u srcima filmske, glumačke, pozorišne, kazališne umjetnosti širom regije. Kao što je Perica Martinović rekla da je Ivo teatralizirao život, a živio teatar. I da nikada nije izašao iz svog posavskog zavičaja kojeg je kao rijetko tko proslavio i zadučio. Ivo Gregurević je imao sreću da radi ono za što ga je Bog stvorio i da u tome bude najbolji, ne izazivajući zbog toga zavist manje dobrih, već opće poštovanje i ljubav. A to je rijetko i vrijedno. Dani hrvatskog filma u Orašju su postali sastavni dio Orašja, Posavine, pa i čitave Bosne i Hercegovine i hrvatske kulture u njoj, kojeg je ovaj umjetnik ostavio iza sebe. I ono što mu kao načelnik mogu obećati, da evo dok ja mogu na to utjecati, sigurno ćemo nastaviti sve njegove projekte. Anja Šovagović se bolnim glasom kroz pjesmu oprostila od svog prijatelja, simbolizirajući ga kao goluba. Sela, golubice bijela, što si nevesela. Dok je njegov prijatelj Enes Kišević se oprostio od njega kroz simbol jabuke. Padoše sjekire, padoše riječi, uz krik se stropošta deblo, i gle, sve oči padoše k zemlji, a jabuka pade u nebo.